Dobar dan svima. Premda smo u posljednje vrijeme počeli nešto malo govoriti o visokom obrazovanju, što svakako pozdravljam jer ta tema gotovo da nije uopće u fokusu politike, o studentskom standardu ne slušamo ništa. Studentski standard godinama se zanemaruje, prava studenata u tom smislu se uopće ne unapređuju, a najčešće nisu niti predmet političkog zagovaranja i političkih rasprava. Taj trend kao sveučilišna profesorica i saborska zastupnica želim promijeniti. U tom smislu već sam prethodno upozorila da je nedopustivo da u situaciji velikog manjka studentskog smještaja, bez konkretnih prijedloga kako će se taj problem razriješiti u budućnosti, uvažavajući činjenicu da u studentskim domovima nedostaje 40 do 60% ovisi o sveučilištu smještajnih kapaciteta obzirom na interes studenata i prava koje oni imaju, mi se trenutno nalazimo u situaciji da se studentima daje tek 60 eura za subvenciju privatnog smještaja. Znamo kakvo je stanje na tržištu, znamo kakve su cijene na tržištu, znamo da je nedavno i saborskim zastupnicima dignuta cijena, odnosno iznos koji dobivaju za najamninu stanova na 600 eura, dok studenti i dalje za subvencije privatnih stanova dobivaju tek 60 eura. To je ona društvena skupina, podsjetit ću, koja je svakoj društvu i svakoj vlasti koja razmišlja o svojoj budućnosti najbitnija i koja je posebno ranjiva utoliko što sama već ovisi o tome da li studira redovno ili izvanredno i ne sudjeluje većinom na tržištu rada. Država im sigurno ne pomaže dovoljno. Na tom tragu, uz zahtjev za poboljšanje kvalitete studentskog standarda, na pragu ljetne stanke upućujem dvije zakonske izmjene koje bi bolje uredile studentska prava. Prva od njih odnosi se na odnos studenata i tržišta rada. Mi smo svjedoci da zbog nezavidne financijske situacije mnogi studenti za vrijeme studiranja također i rade. To je mnogima i jedini način da prežive i da si uopće omoguće studiranje. U krajnjoj liniji, bez samog radnog iskustva, nakon završenog studija, većina njih ne može niti uopće naći posao i započeti svoj karijerni put. Međutim, ukoliko vi studirate, a za vrijeme studiranja i radite, i ako studirate redovito do 22. treće godine ili taj studij i produžite, u trenutku kada završavate svoj radni vijek, vama se često može dogoditi s obzirom da ste formalno kasnije stupili na tržište rada i započeli stari radni odnos, da nemate dovoljno godina za svoj mirovinski staž. U tom smislu uputila sam izmjene Zakona o mirovinskom osiguranju kojima tražim da se godine studiranja mogu na kraju radnog vijeka uključiti u radni staž, a mi onda možemo i raspraviti na koji način ćemo to učiniti, hoće li se one otkupiti ili ćemo ih na neki drugi, možda i automatski način, uključiti u staž. Osobe koje studiraju i koje su od velikog interesa za državu s obzirom da su motor njezinog društva i inicijator inovacija i pozitivnih promjena, sigurno ne smiju biti na kraju radnog vijeka diskriminirane zato što su studirale. Uz izmjene Zakona o mirovinskom osiguranju koje bi omogućile doista studentima da se na kraju svoga radnog vijeka i njihov rad i godine studiranja uključe u sam staž, uputila sam i izmjene zakona koje se odnose na to da ćemo u dopuni Zakona o visokom obrazovanju i znanstvenih djelatnosti omogućiti ponovno vraćanje studentskih poliklinika. Naime, o čemu se ovdje radi? Studentske poliklinike su bile osnova studentske zdravstvene zaštite. Od 2011. primjerice na Sveučilištu u Zagrebu više nema studentske poliklinike. Studentska zdravstvena poliklinika sustavna je zdravstvena pomoć studentima pomoću doktora opće medicine, ginekologa, zubara, možda danas još i važnije psihološke podrške.
što je važno osobito uvažavajući činjenicu da imamo velike probleme s mentalnim zdravljem nakon pandemije. U tom smislu, studentske poliklinike nekada su Zakonom o visokom obrazovanju i znanstvenoj djelatnosti bila uređena prava studenata i studentskog standarda. Prava i studentskog standarda za studente koji studiraju u redovitom studiranju podrazumijevaju pravo na zdravstveno osiguranje. Međutim, što se u praksi događa? Otkad su ukinute studentske poliklinike, veliki broj studenata koji studira izvan mjesta svog stanovanja nije u mogućnosti dobiti adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Oni su mahom upućeni da se jave u djelatnosti hitne službe ili u vlastito mjesto stanovanja. A rijeđe sami idu kod doktora opće medicine koji su ionako kao takvi preopterećeni. Stoga sam uputila prijedlog zakona o dopuni zakona o visokom obrazovanju i znanstvenoj djelatnosti kojim se kaže da se iza riječi ostvaruje pravo na zdravstveno osiguranje, dodaje riječ i pravo na odgovarajuću psihološku i zdravstvenu pomoć u studentskim poliklinikama ili drugim odgovarajućim zdravstvenim ustanovama. Dakle, očekujem da se godine studiranja mogu uvrstiti na kraju radnog vijeka u sam staž. Isto tako očekujem da vratimo u punom opsegu studentske poliklinike kako bi studenti imali adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Uz ta dva zakonska prijedloga još jednom podsjećam da je iznos subvencija za stanove studenata potrebno bitno unaprijediti, jer 60 eura je prije dovoljno za poštanski sandučić nego za bilo kakav oblik smještaja koji bi bio prikladan za jednog studenta ili bilo koju drugu osobu. Naravno, dugoročno potrebno izraditi strateški plan da vidimo kako ćemo konačno riješiti problem nedostatka smještajnih kapaciteta za studente i osigurati dovoljan broj studentskih domova i mjesta u studentskih domova kako bi ih dobili svi oni koji ih trebaju. U krajnjoj liniji, činjenica da studenti nemaju poliklinike i činjenica da nema dovoljno smještajnih kapaciteta u studentskim domovima ne utječe samo na njihove živote, nego i na poremećaje na tržištu nekretnina, isto kao i na gužve u hitnim službama ili bilo kojim drugim ordinacijama. Dakle, zahtijevam unapređenje studentskih prava, nudim ove dvije zakonske izmjene i očekujem da ćemo se oko tako bitne teme ne samo svi usuglasiti, nego konačno o njoj početi razgovarati u javnom prostoru.